Osijek i Drava neraskidivo su povezani, a grad na Dravi ime je koje s ponosom nosi. U povodu Međunarodnog dana rijeke Drave, javna ustanova za zaštitu prirode Osječko-baranjske županije pripremila je raznovrstan program kojim želi ukazati na važnost očuvanja održivog razvoja jedne od posljednjih prirodnih rijeka u Europi, koja je i pod posebnom zaštitom UNESCO-a. Dakle, 23.9. se obilježava Međunarodni dan rijeke Drave, što nije u dosadašnjim godinama nije to pridavana nekakva važnost tome. Mi smo to počeli malo dizati na jedan viši nivo, dosad smo to odrađivali u Sarvašu ili tako nekim lokacijama koje su nam bile zanimljive u zaštiti prirode, odnosno na nekakvim destinacijama gdje mi radimo monitoringe, nadzor. Sad smo to odlučili ove godine podići na jedan viši nivo i uspjeli smo dobiti i grad i županiju da zajedno organiziramo tu manifestaciju. Prebacili smo na petak da i u popodnevnim satima da može što više ljudi sudjelovati. Program započinje u 16 sati. Svi zainteresirani građani moći će se brodom dovesti Dravom od novog pristaništa do katakombi. Predviđen je među ostalim stručni skup o Dravi, u 17 kreće fišijada, a najavljuje se i bogat kulturno-zabavni program te niz sportsko-rekreacijskih događanja u suradnji sa športskom zajednicom Osječko-baranjske županije. Mi smo naslonjeni jedno na drugo i to je novitet također u našem gradu i našoj županiji da objedinjujemo manifestacije, znači osim utrke koja će ići od Copacabane do Zoološkog vrta i nazad u dužini od 5 km, bit će biciklijada koja kreće ispred Veslačkog kluba Iktus u 16.30 po ulicama grada Osijeka uz vodstvo turističkog vodiča na biciklima, i treća aktivnost je kanuing, znači od ušća Karašice u Dravu do Copacabane. Dan kada ćemo obilježiti da naša rijeka Drava ne samo prolazi kroz Osijek, nego ona i bude tu u Osijeku, i da se obilježi sve ovo što je značajno u očuvanju prirode, u brizi za sve ono što nam je priroda omogućila, ali prije svega i u edukaciji naših najmlađih da je važno boraviti u prirodi i važno se baviti sportom. To je ključna poruka i ove današnje konferencije. Pozivaju se svi građani da se u što većem broju priključe manifestaciji u petak u poslijepodnevnim satima.